U ovim prolećnim danima, kada sve iz zemlje buja, koprive su prve samonikle biljke koje beremo sa posebnom radošću. Stare domaćice su govorile da je kopriva čuvarica našeg zdravlja i da je trebamo u kući držati svježu ili osušenu. U našoj kući se oduvijek u rano proljeće spremao koprivnjak ili ovaj razliveni zeljanik. I dan danas čujem babove riječi, na zdravlje i na dug vijek. I naš jednoglasni odgovor, amin, na zdravlje. Dok spremam ovo jelo, ne mogu a da se ne sjetim slika naših komšinica kako na jednoj padini beru mlade koprive i stavljaju ih u krilo dimija. Selam i pozdrav svima koji nas pratite. Ja sam Bina, a ovo je Binin sahan. Danas u Bininom sahanu pripremamo jedno ukusno, tradicionalno slano jelo. Danas ćemo spremati razliveni zeljanik. Pa hajte da svi zajedno iz moje bašte pređemo u moju kuhinju i da vidimo šta će nam to sve trebati pored spanača i kopriva za ovo ukusno starinsko jelo. Za pripremu ovog razlivenog zeljanika će nam biti potrebno 700 grama spanača, 300 grama mladih kopriva, 5 do 6 jaja, 400 ml slatke pavlake, 200 grama kisele pavlake, 50 ml suncokretovog ulja, 2 čaše brašna, jedna kesica praška za pecivo i so po vašem ukusu. Zeljanik treba peći u jednoj većoj tepsi, ne manjoj od one prečnika 40 cm ili u nekom velikom plehu kako bi zeljanik bio što tanji. Najprije treba spanač dobro oprati i narezati ga na sitno. Ostaviti ga u nekom đevđiru da se dobro iskapa. Mlade koprive koje smo nabrali na nekom sigurnom i čistom mjestu treba najprije oprati hladnom vodom, a potom ih preliti vrelom vodom. Naše stare domaćice su govorile da ih treba popariti kako bi izgubile na oporosti i žestini. Na samom početku treba uključiti pećnicu i staviti pomašćenu tepsiju unutra da se sve istovremeno zagrije. Najprije ćemo umutiti jaja. U umućenu smjesu treba dodati ulje, a potom 200 grama kisele pavlake. Treba dodati i 400 ml slatke pavlake. Brašno obavezno prosijte, kao i prašak za pecivo. Na samom kraju treba dodati so. Sve ovo možete mutiti ručnom mutilicom ili električnim mikserom. Ova smjesa treba biti glatka, vazdušasta i rijetka.
Koprive treba narezati baš kao i spanać i sve dodati pripremljenoj smjesi. Sve dobro izmiješati, pa sipati u tepsiju ili u pleh koji smo prethodno pouljili i stavili u pećnicu. Sve fino poravnati i staviti na pečenje. Zeljanik treba peći 30 minuta na 180 stepeni. Pečen zeljanik premažite mladim kajmakom ili kiselom pavlakom. Ostavite da odstoji 10 minuta, pa isjecite na željene komade. Poslužite ga sa domaćim kiselim mlijekom, jogurtom, čašom ajrana ili čašom surutke. Čim bi nastalo proljeće, cijelim našim sokakom mirisale bi pite sa koprivama ili zeljanici. Jeli smo ih sa velikim užitkom, ne znajući da će nam to vrijeme odletjeti kao tren i da ćemo se negdje u tuđini sjećati tih mirisnih pita koje podsjećaju na majku, na toplinu doma, na zavičaj.